Vidjeli smo koliko su građani Mostara svjesni, odnosno nesvjesni, po pitanju budžeta i rada gradskog vijeća. A u narednom dijelu emisije pogledajmo šta o problemima vezanim uz izglasavanje budžeta kaže predsjednik gradskog vijeća Murat Ćorić. Svemu su krive procedure, kao i repovi koji se vuku još iz nesretne 2009. godine, u kojoj je grad Mostar bio bez gradonačelnika, što je usporilo i proces izglasavanja budžeta i za tekuću 2010. godinu. Riječi su to predsjednika gradskog vijeća Mostar, Murata Ćorića, s kojim smo razgovarali o budžetskim radostima u Mostaru. Otkud odjednom taj potpuni obrat u kojem se događa to da nakon svih tih silnih rasprava, nakon toliko vremena što je prošlo, budžet se izglasava jednoglasno? Pa mislim da vam je, ne trebam previše objašnjavati, znači koliko su argumentirano obrazloženi mogući prihodovni prihodi budžeta, iako je sagledano da se dio rashoda koji se treba potrošiti mora potrošiti, drugi se ne mora osigurati, onda su to prilike kompromisi koji su došli, do kojih je došlo unutar klubova koji usvajaju gradski budžet, i posebno ponaglašam ovo, ta spremnost da se ipak treba bolje donijeti budžet sa određenim manjkavostima nego nikakav budžet, jer budžet sa manjkavostima se može popravljati, nikakav budžet se ne može popravljati, i onda dolazi do blokade institucija i javnih potreba grada. Možete li reći da li određena sredstva iz gradskog budžeta u Mostaru odlaze zapravo za kampanje određenih političkih stranaka? Prije svega, ja kao predsjedavajući gradskog vijeća nemam takav dojam, iz prostog razloga što prilikom razgovora o prijedlogu budžeta, znači ja sam predsjedavao dvije sjednice nakon pomog povratka sa bolovanja, nijedan od predsjednika klubova niti je bilo čim uslovljavao, niti je šta nagovještavao u tom pravcu da je to neophodno raditi da bi se stvorila mirnija klima ili nešto drugo zbog toga što nam dolaze izbori. Čak šta više, svi su željeli da dođu što prije do rješenja kako bi funkcionisale ustanove i institucije grada. Kolika je naknada gradskih vijećnika za sjednice? 100 maraka za održanu sjednicu, bez obzira koliko puta se odlaže sjednicu. To je odluka... Da li postoje neke mjesečne naknade osim sjednicu? Ne, sad ću vam za sjednicu. Za održanu sjednicu mjesečni paušal vijećnicima je utvrđen 2003. godine, još nego što je praktično izabrano i ovo vijeće prethodno. Onog momenta kad je odlukom visokog predstavnika objedinjeno 2004. godine vijeće, tada je donešena odluka o naknadama vijećnika. Mjesečni paušal vijećnika je fiksno 200 maraka i po održanoj sjednici 100 maraka. To su naknade vijećnicima. Ukoliko se sjednica prekine, nema nikakve naknade. Ako se 5 puta održava jedna sjednica, znači ne za sjedanje, nego započeta i održana sjednica. Evo kao što se dešavalo, ako sjeća tako izbora gradonačelnika, a isto tako i oko, evo, usvajanja sada budžeta, mi smo na jednoj sjednici započeli, pa smo na drugoj ponovo razmatrali, pa smo tek na trećem zasjedanju te iste sjednice usvojili budžet. Da li postoji još neka primanja gradskih vijećnika, osim toga kroz, ne znam, upravljačke strukture u javnim institucijama? Ne mogu vijećnici biti, po zakonu, gradski vijećnici ne mogu biti članovi upravnih tijela, nadzornih odbora, bilo kog nivoa, jer je to sukob interesa. Možemo zaključiti da se radi o javnom novcu? Apsolutno.